Ali oni moraju biti spremni za tog dana odgovarati. I za prolivenu krv i za ono koju su nakanili proliti. Suočit će se sa pravdom. Svako ko čini nepravdu i zločin. Suočit će se, Paraga se suočio i spreman sam se opet suočiti pred svakim sudom i međunarodnim sudom. I otići u Hag ako treba, da dokažem vašu nevinost. I moju nekrivnju. Ali isto tako s ovog mjesta, u vaše ime kažem. Pozivam i Franju Tuđmana da se stavi na raspolaganje hrvatskim sudovima, pa ako treba i međunarodnim sudovima, za paktiranje sa Miloševićem, za ova konkretna zlodjela. Jer kako ćemo saznati uzrok kada se krivci kriju pod nekakvim imunitetom? Mi tražimo njegovu odgovornost, jednakost građana pred zakonom, jednakost pred sudovima, za sve ista u demokraciji. Ako je demokracija, i Tuđman mora doći pred sud. Ako nema demokracija, ako je diktatura, on neće nikad doći pred sud, jer nismo isti pred zakonom. A naša stranka se upravo zato zalaže. Uspjeh i sreća u politici pripisuje se narodu. Neuspjeh onome tko je dobio odgovornost u ime tog naroda. Ako odgovornost u ime tog naroda dobio Franja Tuđman, onda on mora isnositi posljedice za ovakvu politiku. Jedna od posljedica je ili ostavka ili smjena. Zbog već ovog nabrojanoga, ja ga ponovno pozivam da dobro razmisli. Evo velikoga zla. Možda sutra rat. Možda sutra opet ginemo. A ovaj skup i naši prijatelji na ovom skupu u ovom trenutku su s nama ilegali. Četnici za stolom sa njim jedu. Borislav Mikelić, Hadžić, Slobodan Milošević, možda se s njim sastane za koji dan u Parizu, u svojim nesmotrenim i nemogućim pokušajima da stvori od Miloševića demokrata, onoga koji će uvažiti hrvatske nacionalne interese. To je politika za koju se mora zahtijevati odgovornost. I ja je ovdje zahtijevam odgovornost za predsjednika Tuđmana. Mi smo pokrenuli u Hrvatskom saboru i ostali sami utvrđivanje odgovornosti za njegovu politiku prema BiH. Sada možemo dodati i sve ove razloge, uključujući i delegalizaciju naše organizacije. Bio sam u Americi 1993. godine. Obnovio sam prijateljstvo iz vremena ondašnje Jugoslavije, kada su neki američki političari smogli odlučnosti da idu protiv State Departmenta u politici bezgranične podrške i očuvanja Jugoslavije. Kada su rekli stop Jugoslavije, kada je kongresmen, voditelj tada oporbene republikanske stranke u Donjem domu, nakon mojih svjedočenja, William Brumfield, sada ga je naslijedio gospodin Gilman, koji je također podržao, kada je kazao, nama je dosta režima koji jednom rukom od nas traže pomoć, a drugom uništavaju svoju opoziciju. K nama je došao Ante Marković, pošaljimo ga kući praznih džepova. To je bio uvod u raspad Jugoslavije. Obustava kredita, obustava pomoći. Nemoj Tuđmane prisiljavati Hrvatsku stranku prava i njeno vodstvo da ponovno traži pravo i za stranku prava i za hrvatski narod u američkom kongresu. A oni su optužili mene za nekakvu izgledu. Da li ja mogu izgled Hrvatsku? Prije ću biti mrtav.
Ali režim koji radi protiv Hrvatske uvijek ću izdati. Neću biti za njega na vrijeme. Onda su počeli vrbovati krtice u našim redovima. Nađe se izdajica. Ja nisam Tuđman da se idem uspoređivati sa Isusom, koji je rekao, kada su gospoda Mesić i Manović shvatili da se s ovim čovjekom ne može naraviti Hrvatska i napuštali njegov brod, jer to ne sigurno, kada on rekao, Isus je imao među apostolima Judu. Ja neću takve usporedbe i nemam tajni savez s Bogom koji ima Tuđman. Ali svugdje se nađe kukon. Našli se u našim redovima. Kukon. Prijetvorno. Opasno. Iza leđa. Radili su na uništenju naše stranke iznutra. Za plaću, ne za badava. Za srebrnjake ili zlatnike. Za stanove, za pozicije, za diplomatske putovnice. Sve to imaju naši izdajice. Sve to imaju izdajice iz onih putinačkih redova. Aktiviraju izdajice Đapića. Središnji odbor naše organizacije ga suspendira. Ja sam se obratio najvišem dijelu stranke, središnjem odboru stranke, da pitam za savjet i za odluku, za ispravnost odluke. Svjestan svih konsekvencija. I središnji odbor je bez jednog glasa protiv podržao isključenje te grupice obavještajaca i tajne policije i vrhova vladajuće stranke u našoj djelatnosti. I oni su legitimno i legalno isključeni u srpnju 1993. godine. Iz početka, demokratsko opredjeljenje, kada se suoči sa podmetanjem, sa počistima, u prvo vrijeme izgleda slabije, ali se na duže staze pokazuje pobjedu. Demokracija koja sadrži istinu ne može izgubiti ratove. Režim ne država tempo tih učista i rušitelja naše stranke. Javnim nastupima na televiziji, u svim medijima. Vidite, kad ide glavni tajnik HDZ-a u neko zadnje selo,